U organizaciji šahovskog kluba Bošnjaci, a pod pokroviteljstvom općine Bošnjaci, sinoć je otvoren 22. Bošnjaci Open, tradicionalni međunarodni šahovski turnir koji je u ovogodišnjem izdanju okupio 127 šahistica i šahista iz cijele Hrvatske, ali i iz Bosne i Hercegovine, Srbije, čak i Engleske. Među sudionicima su i četiri velemajstora, Nenad Ferčec, Emir Dizdarević, Ivan Leventić i Zoran Jovanović, koji je i branitelj naslova prošlogodišnjeg pobjednika, te Mirjana Medić, jedina Hrvatska hrvatska velemajstorica. Turnir se igra švicarskim sustavom devet kola FIDE varijanta, a posljednje kolo na rasporedu je u ponedjeljak 9. siječnja. Pa evo, u 12. mjesecu imali smo Open Zadar koji je 23. izdanje. Mislim da je poslije Zadra najdugovječniji turnir u Hrvatskoj jedan od pet najjačih turnira u Republici Hrvatskoj. Po broju igrača svakako po snazi odmah poslije Zadra i Zagreba.